to je, ja mislim, jedan lijepi plod ovih 14 godina rada kada smo potpisali ugovor o suradnji sa jednim velikim bavarskim sajmom njemačkim, to je Nürnberg Messe, koji je preuzeo na sebe da na sajmu Sasso koji je u 10. mjesecu postoji paviljon bavarskih gospodarstvenika. Pošto znamo da je i Njemačka velika zemlja, a najveća regija u Njemačkoj je Bavarska, sa najvećim gospodarskim potencijalom, uspjeli smo napraviti jedan contract agreement da nastavimo zajedno suradnju u smjeru poboljšanja ponude sajma Split i ovoga tržišta. Definitivno ovaj jedan ugovor o poslovnoj suradnji znači napredak i sigurno je napredak i razvoj sajma Sasso i ja vjerujem i gospodarstva u našoj regiji. Za Sasso uvijek garantiramo sunce i lijepo vrijeme, a znate onu staru poslovicu bolje mijenjati selo nego običaje, a naš je običaj uvijek kad je gast uvijek imamo loše vrijeme. Tako da običaj treba zadržati. Sajam Sasso je od 22. do 26.10. Znači kao uvijek zadnja sedmica u 10. mjesecu je sajam Sasso.